teško je valorizirati učinak ovih igrača koji su od veznog reda prema gore kada su svi izmiješani. Jako puno smo puta govorili o mladim igračima kojima se daje prilika u nekom momčadi. Prilika nije kada staviš 5 mladih igrača, baciš i u momčad i evo sada isplivajte, nego je to prilika gdje ti staviš jednog ili dvojicu u nekakve role gdje ćeš vidjeti kako se snalaze sa uobičajenom postavom tvoje ekipe. Ovdje si ipak imao situaciju da su ti dva centralna vezna, Moro i Mario Pašalić, ispred njih je Vlašić, Ivanović ti na jednom krilu, Perašić na drugom, Matanović u špici. To je opet skup igrača koji su jako malo minuta odigrali skupa, tako da iz te perspektive opet teško u potpunosti procijeniti koliko ti je neko dobro odigrao. Možeš nekakvu rolu na razini individualne kvalitete, odnosno kako je netko odradio gledajući samo sebe, ali kao kolektiv to je bilo prilično teško zadati neku konačnu procjenu. Ja bi se tu vratio na to da nismo vidjeli baš puno novih igrača. Sve ovo što si rekao da kad sve ih uđuturiš zajedno da ne možeš tu baš pričati ni o kolektivnom ni o individualnom. Ali vidjeli smo Nikolu Vlašića na 10, gledali smo ga dovoljno puta. Vidjeli smo Franju Ivanovića i njega smo već dovoljno puta gledali da možemo donijeti neke zaključke o njegovom igračkom profilu. Gledali smo Matanovića u napadu, Nikola Moro i Mario Pašalić iza njih. Ništa novo. Ja bih rekao da je to ništa novo, da je to situacija u kojoj mi već imamo vrlo precizno određene neke stvari. Jedna od tih stvari je činjenica da Franjo Ivanović nije klasično desno krilo i da Franjo Ivanović ako će igrati na desnom krilu, to ima smisla. On je recimo prošle sezone zabio 21 gol u unionovim svim natjecanjima, znači u belgijskim svim natjecanjima. Dosta tih golova je došao do njih tako da je počinjao široko pa je ulazio prema unutra. On ima širok radijus kretanja, on je u Rijeci znao igrati široko, pogotovo na toj desnoj strani, tako da nije sporno da on može igrati tog širokog napadača, ali on prije svega napadač. I ako već igra Ivanović na toj desnoj strani, treba biti bek koji će dolazi gore, koji će zauzimati širinu, koji će biti pozicioniran uz out liniju gore visoko na poziciji za centaršut. Jer od Franje Ivanovića možeš dobiti dribling, možeš dobiti nekakvo napadanje dubine, ali definitivno nećeš dobiti centaršut i nećeš dobiti nešto što bi moglo ličiti na nekakvu prodornost na toj strani. Tako da, ako pričamo o nekakvoj široj slici, vidjeli smo i ono što imamo vidjeti od Matanovića. Svi oni su već testirani u nekakvim realnim uvjetima, svi oni su testirani u živim kvalifikacijama, u Ligi nacija, Matanović pogotovo. Opet smo vidjeli tu Matanovićevu energiju, to da je on igrač koji će se nalaziti u puno duela, danas ih nije nužno osvajao, danas nije bio uspješan u tome, osvojio je samo 2 od 7 duela, napravio nekoliko prekršaja u napadu, ali vidjeli smo da on neće odigrati leđima, da on neće biti taj koji će razigrati nekoga, nego da će biti jako neugodan za zadnju liniju jer će zabadati iza njihovih leđa i treba tu zonu koju on napada, treba hraniti loptama. Ništa novo ni od Marija Pašalića na toj poziciji šestice, dobri dolasci iz drugog plana, dobra energija u sredini, dobri dueli, odnosno sami dueli kod takvi on je ovdje imao jako dobro, znači 6 od 10, 60% osvojenih duela, ali po meni još bolji osjećaj kad iskočiti prema suparniku, kad ostati nešto niže, kad i kako osvojiti drugu loptu. Međutim, u nekakvoj niskoj zoni, u nižoj zoni vidimo da on nije klasični zadnji vezni i da on, koliko god imao tu energiju, treba nekoga ko će mu čuvati leđa. Tako da, kad sve to zbrojiš, ljude koji su igrali na nekakvim ili novim pozicijama ili koji su manje igrali u reprezentaciji, mislim da na ovoj utakmici nismo imali puno toga naučiti.
Franjo Ivanović može igrati desno krilo, ali mu trebaju specijalni uvjeti za to. Matanović može biti napadač u reprezentaciji, ali ga treba koristiti na drugačiji način, odnosno na kako ga se danas koristi. I Mario Pašalić može igrati u sredini, može igrati čak iza desetke na toj osmici, ali mu treba neko ko će mu pokriti leđa i ako sve to zadovoljiš, ti imaš igrače koji imaju specifične kvalitete koje će doći do izražaja, jer Matanović sa svojom visinom, sa svojom snagom i sa svojom energijom neka ne igra u Freiburgu, neka nije u prvom planu u klubu, mislim da može biti jako koristan za reprezentaciju. Ista stvar vrijedi i za Ivanovića, a na kraju krajeva i ovi Vlaševićevi golovi ti potvrđuju da ako već pričamo o desetkama, onda njega se teško može zaobići naspram svih ostalih igrača koji su u zadnje vrijeme bili ispred njega. Apsolutno, i pogotovo mogao si ga zaobilaziti donekle kako je bio u lošoj formi prošle sezone, ali ove sezone, ok, nema tu golova i asistencija da nekome ko samo pogleda statistiku da može brzo i lagano odlučiti, ok, Vlašić je dobar ove sezone, ali Vlašić isto igra neku povučeniju ulogu nego što je to tipa igra u CSKA ili tek po dolasku u Torino i čak mislim da je to i bolje za njega. Sad, ok, pokazao je i na ove dvije utakmice sa tim ulascima u završnicu napada da tu ima svakako nešto za reći, ali nekako mi je dojam da se i on i Mario Pašalić da su se nekako profilirali u osmice, da su se pretvorili iz desetki u osmice, da su im to neke role koje najbolje odgovaraju i da, teško je reći sada u reprezentaciji ko bi bio taj ko bi defenzivno pokrivao bilo da jedan ili drugi igraju. Tu jer Moro očito, mislim, ne znam baš je li on toliko defenzivno stabilan kao što bi bio, ne znam, Brozović, kao što je Brozović bio prije. Isto tako, ako pričamo o nekoj stabilnosti tog središnjeg dijela terena, kad bi išao u parit, da je Moro šestica, Vlašić osmica, imaš nekoga na desetki, opet mislim da njih dvojica nisu dovoljno fizički dominantni da mogu skupa igrati u tim zonama i da ćeš tu dobiti najviše što možeš od svoje vezne linije.